Naš je prvi gost, Anto Đapić, ratni načelnik Kosa iz 1991. Evo vas u ovoj funkciji. Dobro nam došlo, dobro jutro. Lijep pozdrav, hvala na pozivu o ovako značajnoj temi. Da, značajna tema, upravo zbog toga što je ponovno HOS pobudio pozornost javnosti i to ovoga puta što se Vukovara tiče. Ajdemo krenuti od samog početka. Evo dakle kada je objavljen plakat na kojemu je Jean-Michel Nicolier i kada je rekao Vukovarski gradonačelnik da će hos biti na čelu kolona u Vukovaru, digla se poveća prašina. Pa je se, dakle ja bih molio samo minutu jednu da e, malo govorimo o samom HOS-u. Dakle, znate što je kod nas problem što se stvorilo u javnosti neki, neki dojam da je HOS jedna e, homogena organizacija, struktura, da iako nikad jasno nije definirano u toj, u toj istoj javnosti u medijima tko to ko stoji iza HOS-a pa se nama praktički zna događati da kad kažete HOS ljudi pomisle na Marka Skeju sa njegovim Brčićima, mm. pomisle na Markuša. Dakle, na nekoliko ljudi koji su medijski eksponirani zato što velikom broju medije odgovara eksponiranje HOS-a na takav jedan način. Međutim, HOS je jedna vrlo heterogena struktura. Dakle, pripadnici HOS-a, dakle, veterani HOS-a. Mi možemo govoriti o ratnom hosu i možemo govoriti o virtualnom hosu. Dakle, ratni HOS je okupljen preko Saveza udruga dragovoljaca HOS-a i kada govorimo o HOS-u, o čemu pričamo? Da li pričamo o tome, da li on ima rješen status? Da li, da, li, da li se njih diskriminira u odnosu na druge hrvatske branitelje ili govorimo o nekim mogućnostima da se temeljem hosovske baštine, dakle tradicije što je hos činio u Domovinskom ratu, da se mogu ubirati jeftini politički bodovi. Uh -huh. Dakle, kada govorimo o ratnom hosu, hos nema problema sa hrvatskom državom, sa hrvatskom vlašću, i je praktički, evo ja sada mogu javno i pozvati bilo kojega, recimo veterana hosa iz Vukovara, ima li neko da nema riješen status? imali neko da nijako je temeljem zakona mogao ostvario svoju mirovinu. Ja ih pozivam. Prema tome isto tako iznimno je važno naglasiti da ako neko zbog bilo kojih razloga nije do sada uspio riješiti status branitelja Hrvatskog, a isto ga idu dva druga prava, on to može napraviti danas temeljem svih zakona i, i odluka koje je donio ministar branitelja Tomisa Medved. Prema tome nema opće govora da je HOS u bilo kojem segmentu ugrožen što se tiče njegovog statusa, ratnog statusa. Dakle, problema imamo određenih sa dragovoljcima HOS-a iz BH, ali je to druga država, to je Puno složenije ali kada govorimo o ovom dijelu tu nema uopće govora. Gdje se pojavljuju problemi? Problemi se znaju pojavljivati zbog toga, zbog percepcije od toga kada se događaju neka obilježavanja proslove i hosovskih hosovskih insignija i pozdrava za dom spremni. Dakle, tu smo mi došli u poziciju kada se svako malo prema potrebi se povlači to pitanje, otvaraju se bokovi i onda se HOS povezuje sa ustaštvom i onda mi dolazimo u poziciju. Kako... Dobro, zašto to? Evo. Daj, Dakle, daj, zato što to nekome odgovara. Dakle, hosu u to svakako ne odgovara pravim veteranima HOS-a, pripadnicima HOS-a, e, ne odgovara da budemo mi, e, ja to mogu govoriti kao načelnik HOS-a. Dakle, ja sam prošao cijelu fazu od utemeljenja HOS-a do rješavanja statusa HOS-a. Uh -huh. Dakle, često se zna, recimo i Milanović je se neki dan referirao i na predsjednika Tuđmana, pa govori da je HOS bio pretnja Tuđman, tako dalje. Ako neko zna odnos Franje Tuđmana o HOS-u, ja to znam. Jesam ja Kako je bio odnos? Da, odnos. Dakle Franjo Tuđman je u medijima govorio, izjave kakve je govorio, one su bile dijelom uvjetovane međunarodnim odnosima, dijelom su bile uvjetovane i stranačkim odnosima jer je HDZ bio kontra HSP a HSP kontra HDZ. -a. ali u svojoj biti Tuđman je u razgovorima i dogovorima i sa mnom. 95. dao zapovjet nalog ministru Gojku Šušku da se status hosa riješi u cijelosti, iako je do tada već bio dobrim dijelom riješen, ali tada je zatvorena ta priča da je praktički moj potpis tada osiguravao svakom dragovoljcu HOS-a rješavanje statusa branitelja. Priznali su, bili smo osigurali priznanje činova i sve ono što praktički iza toga ide. Prema tome, stav Franje tu Tuđmana o je bio iznimno pozitivan. 1994. godine, kada me prvi put pozvao na razgovor u, u, u Kosebe vezano za potpisivanje Washingtonskog sporazuma, što je mene je da je on tražio mene e, u, da oko toga da čuje moje mišljenje što ja mislim o, o Washingtonu i o tom sporazumu. Na kraju odgovora sam ga pitao predsjedniče mogu vas ja nešto pitati. Kaže, zato sam vas pozvao da razgovaram. Kažem ja, zašto ste vi e, smatrali potrebnim da meni kao tada vrlo mladom čovjeku, pitate moje mišljenje o, o, o Bosni i Hercegovini i općenito o stanju u Hrvatskoj, kako ja to gledam. Kaže, koga sam trebao zvati iz opozicije? Pa kažem, ja šta ja znam, HSLS imao tada 12 zastupnika, ja imao četiri zastupnika. Kaže on, znate, ja uskoro planiram oslobađati Hrvatsku. To je dakle jesen četiri uh -huh. razgovor. Kaže, ja sam vas prije svega pozvao da vidim E, koliko vi možete kao predsjednik stranke prava animirati veterana HOSA e, u toj akciji koja će biti. Kaže ja, čujte, ja mislim da možemo nekih među 3-4 tisuća, če nisam ja niti licitira brojkama, ali prilike sam znao koliko veterana još bilo uključeno i HOS-a i u HV i koliko bi se mogli podići kroz mobilizaciju. Da, prosto, I onda ja... on kaže, vidite, šta mislite, koja je najjača stranka po pa vama oporbena? Kaže ja, pa HSLS ima i 12 zastupnika, koliko mogu oni, kaže, podići? Mm -hmm. Kažem, ja ne znam da mogu išta. Vi ste najjača stranka i vi ste, vi ste eh, oni koji možete izredno pridonijeti stvaranju Hrvatske države. Meni je to bitno. Prema tome, njegov stav o Hosu je bio jedino pozitivan. On je, odakle on je nas priznao eh, i kasnije, dakle, kada je pokojni predsjednik Tuđman umro, mi, eh, mi smo i legalizirali i utemeljili i udrugu Hosa mm -hmm. koja je imala svoje, svoje insignije u pečatu eh, ovoga, grba ovoga, sranačkog statuta i do oferača na vlast Došao je Račan na vlast i ja sam na razgovoru sa Račanom došao do razgovora što tema. Bilo mene samo to u biti kopkalo da ga ja pitam šta će, nama isticao je četvrogodišnji mandat ga udruge. Kažem ja imam ja predsjedniče vlade za vas jedno pitanje. Kažem koji ja ga pitao za, za to. Kažem je to smetalo Franji Tuđmanu? Kažem ja nije, Onda ne smeta ni meni. Tako da su dva tak bitna čovjeka koji su vladali Hrvatskom u tim vremenima, hosovskim vremenima, su nije im hos bio sporan. I hos nije nikome sporan. Hos počinje biti sporan kada se počne jedan dio ljudi koji su vezani uz Hos ili oko Hosa sa svojim ekscentričnošću i sa manipulacijama pokušavati pridobivati poene na onome što je Hos činio i radio i nama nanosi ogromnu štetu. Recimo, mi imamo svake godine istu priču oko 10. travnja u Splitu gdje je jedan dio devete je bojne. To nije jedinstvena deveta bojna. Dakle, vi imate dvije udruge devete bojne, ali je medijima atraktivna deveta bojna koja na čelu marko skejo svakog 10. travnja se obilježava utemeljenje devete bojne devet bojna hosa nije utemeljena 10. travnja nego je to koketiranje sa nezavisnom državom hrvatskom, jel? jer 10. travnja, u travnju nije bilo nijedne potrebe HOS-a u Hrvatskoj. HOS, priznati status HOS-a kad se HOS počeo pojavljivati, je bio nakon Borova sela, dakle to je prvi, drugi, treći svibanj, kad smo počeli o, o, se opće formirati polako HOS, a te prve se potrebe formiraju u šestom, sedmom mjesecu. Prema tome, kome treba to da mi sami sebi pravimo takvu, takvu vrstu problema i onda i obilježavanje oko oluje, kada također uvijek incident napravi nekolicina e pripadnika, neki koji jesu bili u Hosu i neki koji dvojbeno je slopće bili, bili u Hosu, gdje se onda praktički čitava ta proslava obilježavanje oluje baci u sjenu, bati se u probleme, da. a ističe se, itiče se ovaj problem. Prema tome, nekome u Hrvatskoj i izvan Hrvatske odgovara eh, Hos sremena na vrijeme pokrenuti, jer se pomoću Hosa sada u Vukovaru eh, kome nikom nije bilo sporno da Hos, da hos ide naprijed. Pa Hos svake godine je u Vukovaru. Da. Dakle, ako imamo problem dolje sa, sa kninom oko oluje nikad nije bilo potrebe ni problema da mi to radimo u Vukovaru, jer hos u Vukovaru nije imao nikad niti jedan problem od sudjelovanja u koloni do, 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 do brojnosti, do oznaka, do znakovlja. čemu onda sad problem? Sad je problem ispao u tome što je... Redost, je li to zato što je Penava predložio? Zato što je redosti kak poslije krivi. A on ako želi nešto pomoć Hosu, onda je prvo trebao recimo razgovarati, ajmo reći čak sa mnom koji sam ratni načelnik hos hosa i koji sam potpredsjednik saveza udruga dragovoljaca hosa koji je e, legitimni i legalni predstavnik najvećeg broja ratnog hosa ja govorim o ratnom -a, a ne govorim o onim hosovcima vi danas imate brojne pojave zastava na raznim okupljanjima ljudi koji nemaju veze sa hosom imate to su statički simpatizeri možda hosa koji imaju potrebe možda krivu i percepciju što hos jest što hos i nije međutim legitimni, legalni službeni predstavnik hosa veterana hosa i udruga dragovoljaca HOS-a koji ima svoga presjednika koji je Borislav Barišić koji je 100% ratni vojni invalid. Prema tome, da je on imao dobru namjeru, da bi on prvo nazvao e, Boru Barišića, pa bi rekli bilo bi dobro ove godine da idemo sa Hosom da, da budu ispred tako dalje. Pa onda nije zajedno oni razgovarati sa ministrom hrvatskih branitelja i tako dalje. I onda svi zajedno, e, kada bi onda ministar branitelja odbio to, onda bi Penava imao pravo kao gradonačelnik Vukovara e, želeći pomoć Hosu da regira. Međutim, zašto je on išao s ovim? za zato što da je se išlo na dogovor, na, na, na jedan konciznost, na, na, na zajedništvo, onda on ne bi mogao politički jeftino e, prikupiti bodove. A 2019. godine, kao gradonačelnik, se nije složio s time da HOS postavi na Vukovarski vodotoranj e, zastavu, onu veliku, 30-metarsku, koja je uh -huh. inače bila godinu dana prije bila ovoga u Škabrnji. To se na takav način ne radi. To je površnost, to je voluntarizam. Recimo, i onda... Te, preko Hosa se počne prelamati e, koplja oko leđa tom, Tome Medveda, oko Plenkovića odnosa Milanovića i sad na kraju Milanović ispada da njemu ne smeta ništa oko ovoga Hosa a on je dosta dao toliko izjava oko Hosa da penava ga nikad nije zbog toga prozvao nikad ga, recimo vi znate da je on u okučanima napustio e, obilježavanje da, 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 da je, da je recimo rekao u rekao da treba baciti ploču iz Jesenovca negdje, negdje u smeće, da nije htio doći u Maslenicu zbog toga što su nekoliko pre stavnika HOS-a protokolarno su bili pozvani na, na polaganje. E, e, I tako prema tome, a sad na kraju odjednom n, nije problem. Pro, e, dakle, njemu to odgovara zato što time želi zaoštriti poziciju desnog bračnog tijela sa Plenkovićem, koji je u okučajnima, kada se to dogodilo, rekao dok sam ja predsjednik vlade, HOS će uvijek imati tretman isti kao i sve druge hrvatske ratne postrojbe. Da, dobro, i, i, i vijeće za suočavanje s prošlošću. To je bila dosta jasno. Neki kažu da su nejasna bila i nemušta objašnjenja tog vijeća, Međutim, što se tiče ono... HOS-a, vrlo Jasna. Ona su po tome jasna. Dakle, da. nama nitko. Mi svake godine imamo nakon Vukovara u pravilu, imamo veliku feštu Hosovaca na Erunu kod Budimira. Dakle, imamo svake godine. Na svakoj od fešta gotovo uvijek je bio i ministar Medved. Dakle, to kada se najveća opasnost, ono što nama se može dogoditi, da neko počne širiti tezu da je HOS u Hrvatskoj ugrožen. Dakle, HOS je svoj status potpunosti riješio ili ga rješavamo ako se pojave poneke situacije. Međutim, kada se počne strančari, čak to nije ni politizacija HOS-a, nego to je jedno najniže strančarenje u kome se želi na najftiniji način nešto poentirati Međutim, kada vi i e, e, to širenje te priče gdje se proba Vukovar držati e, u getu jednom, dakle Vukovar pripada cijeloj Hrvatskoj, da to donesen zakon o gradu, o, o, o posebnom i tako dalje, za, za Vukovar i Škabrinju i to na prijedlog Penave donešeno. Sad on govori da se njemu otima kolona i govori da je, da, je, da je prva kolona bila došla do nje spontano. Nije točno, nego to je bila odluka Franje Tuđmana da se prvo sva tri zapovjednika, e, dva jastreba i i Merčep da se okupe. Zašto penava ako je do kraja, osme, do kraja ima emoću za to, zašto Merčepa ne ističe koji je potpuno stavljen, potpuno u, u, u zapećak oko, oko svih tih događaja. Prema tome, i kada, i kada se pokuša da na taj način govoriti da kako ne brigu o Vukovaru, o zločinima. Dakle, šta znači, jedan primjer, šta znači taj voluntarizam i površnost? Dakle, Penova insistirao već godinama da se napravi popis poginulih Vukovaraca, da se napravi kod crkve, kod župne crkve Sv. Filipa Jakova ploče na kojima će biti sva imena. I upozoravali su ga u ministarstvu branitelja treba to raditi studiozno, da pripazimo koga ćemo staviti, šta ćemo staviti. Ne, on je imao svoj model skupljanja imena, pa se ne jedan od modela je bio da se na ulazu u crkvu da ljudi dođu po upisu koje je poginio iz obitelji i temeljem takvog jednog skupljanja potpisa je su postavljene ploče i kod crkve i kad je bilo otkrivanje tih ploča se utvrdilo ljudi bili van sebe da je na tim pločama se našlo 124 četnika. Dakle, sva ona imena koja su bila pokopana na groblju Šajkača, mm -hmm. vi znate mm -hmm. o čemu govorim. Prema tome i tada je praktički medved zaštitio van sebe je bio, ali je zaštitio penavu, pa to u tišini su maknite ploče, popravili i vratili ga nazad. U bilo kakvom normalnom odnosu on je morao tada dati ostavku kad se to dogodilo, jer je preuzima prerogative države. Dakle, Vukovar nije izvan Hrvatske, a on se ponaša da ima pravo, kao da ima da mu to neko ostavio čača Ante u, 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 u Aman pa da može raditi ovoga što hoće. Evo ja ga jaka, jaka pozivam, neka se očite tome, li ja lažem oko, oko toga. Prema tome, površnost, voluntarizam, strančarenje oko Vukovara je nedopustivo. I, i ove će godine biti tisuće ljudi, bit će puno ih hostovaca i tako dalje. I sad Dobre, zamislite, sad zamislite mm, da se dogodi da, da netko u toj jednoj koloni koja mora biti kolona dostojanstva, poniznosti, i skromnosti, oluja je za feštu i slavlje, ovo je dostojanstvo. Zamislite sad da se začuje da počne se pjevati ustaške korašnice i budnice. Što će se dogoditi sa nama hostocima? Sve će se po našim leđima prelomiti i tada ću ja morati istupati, i braniti, govor to nije tako. A jučer vidim na jednom portalu moj imenjak koji je također bio hostan, Ante Prkačin, govori da, to, da je to, to nasljedstvo ustaštva i svega tako. Dakle, to je, dakle, ljudi potpuno van, van, van pameti, potpuno van, van nikakvog, recimo, rekao bih, odgovornosti prema izgovorenoj riječi. Riječ je opasna kada se izgovori prema tome ja očekujem u Vukovaru, nadam se i apeliram na dostojanstvo, na mir, neka hoši ide prvi, treba ići prvi. Nije to uopće sporno, niti bilo. To je samo trebalo napravi da to ne bude usko stranačka politika, jer pokret na takav način, domovinski pokret, to privatizira. A svako privatiziranje bilo kojih imena pokreta osoba iz Hrvatske povijet domovinskog rata je da Hrvatsku opasno. A što kažete na plakat? koje je predložio Penava, a evo sad je dakle, organizacijski odbor odbio u petak na sastanku. Pa da, odbor, novi. odbor je vrlo, vrlo se mudro ponio. Dakle, oni su, neće oni kidat plakate te, ako se oni budu pojavljivali tamo. Dakle, oni će, odbor će očito donijeti novi plakat. Međutim, i to je trebalo u i dogovori se. Dakle, do sada se nije dogodilo nikada i se nešto gradskom poglavarstvu, odnosno gradonačelniku koji god bio do sada, da se nešto odbijelo. Dakle, to je jedan odnos partnerski bio i tako dalje. Međutim, ako nema provokacije, nema političkih bodova. To je, to je poruka. Dakle, to moraju ljudi, ja znam šta ću ja doživjeti nakon ovog, ovog razgovora sa vama po društvenim mrežama i tako dalje. Šta, šta ću tak ja Da, a i vi, da. Ali, ali ja, ja moram to govoriti, a to je moja odgovornost. Prema tome, i e, taj plaka se mogu usuglasiti i dogovoriti. Ako ja mislim da mi trebamo predstaviti robova tome, ako se slovo U negdje pojavljuje, šta su oni napravili? Šta je bi svega, da šta, šta je najveća šteta? Penava je s ovim potezom gdje on sam istrčo, iskočio umjesto da je usuglasio da ide hos prvi na, na, u, u koloni on je e, otvorio prostor da može pupovac reagirati da može on povezivati onda ho sa, sa ustavstvom i tako dalje i onda šta i onda jasno ljudi su onda osjećaju se povrijeđeni prkosni pa šta će on nama govor tako dalje prema tome da dakle, je sudstvo taktike osustvo mudrosti odsustvo, ja ne znam elementarnog neke, neke političke Dobro, možda politički znanja. malo mu nedostaje iskustva utakmica u nogama ipak nije vodio ne njima, njima je meta u ovom slučaju bio po mom mišljenju kako ja analiziram ako smijem napad je na tomu da bio preko ovoga. Dakle, oni znaju da Medved unutar hdz i unutar Hrvatske vlade predstavlja jednu simboličnu osobu koja kod sebe okuplja brantelsku populaciju i dokazani hrvatski ratnik, veteran, ranjavan i sad da, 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 da ga tu ne glorificiram. Dobro, to mu niko ne, ne, ne osporava. Da. da, i onda žele e, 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 slabljenjem njega. Dođem da on nije, da on praktički izdoji dale zbog koji se borio, da on nije dovoljno hrva, tako dalje. Onda oni pokušavaju na takav način slabiti poziciju Plenkovića. Prema tome i onda što se događa, HOS i onda moneta za potkosurivanje. Dakle, dakle, ispašće da neko proti hosa nešto ima, a ja ponavljam da nema općeg govora, da mi nismo imali nikad bolju poziciju veterani hosa od kad od, do ove vlade. Nikad bolju nismo imali. Mm -hmm. Dakle, sad mm -hmm. e, su nam vrata otvorena, rješamo stotine problema i tako dalje. A sad, ono ko šta govori, rekao sam kako se Tuđman. Tuđman je govorio vrlo oštro o HOS-u, govorio o stranci prava, govorio o svemu, ali je ispod kulisa napravio sve što je nama praktički ovoga trebalo. Plenković je jedanput rekao dok sam ja predsjednik vlade, host će biti tretiran kao sve druge hrvatske ratne potrebe, šta bi on trebao svaki dan vikati da dom spremni. Pa oni su tako ta desnica, nazovi desnica, tako su slušali Kolindu Grabar Kitarović, jer nije bilo dovoljno ustašica ona za njih. Dakle, oni smatraju da ono što oni zamišljaju u sebi, u svojoj glavi, da bi dobili političke bodove, mora neko drugi raditi. Ja mislim da, da, da to, ja ovo govorim samo zato da ljudi, neki koji su možda je čak nam ljudi, vidio sam po društvenim mrežama koji inače uvažavam njihovo mišljenje i cijenim i to, pa su mislili da ovo sad nešto dobro što je napravio Penava. Nije napravio dobro jer namjera nije bila dobra. Namjera je bila E, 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 politički zaostiti situaciju, proba stvoriti klimu na, u koloni sjećanja u kojoj bi se moglo, ne znam, fučkati e, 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 predstavnicima vlade i tako dalje, a Milanoviću pljeskati. Pa onda ako je tome tako, onda neka Milanović i Penava stanu na čelo ovoga dragovoljaca Hosa, pa neka oni ponesu Hosovu zastavu. Da, ali ta, za, zašto uvijek, evo, baš u, u vrijeme Vukovara se kakve stvaraju. Sjećamo se 2014. ili 2013. više se sjećam godine točno kada su nastala one dvije kolone kada se zapravo presjekao put tadašnjem premijeru Milanoviću. Ja i sam tada isto osudio to. Dakle, ja sam, ja sam i tada reagirao na način da to nedopustivo bilo. Prema tome mi uvijek... Ono što, što mi još nešto možda falično, nisam rekao, ja mislim da ovo što je sad napravio pokret, da to je dublja priča. Ja, ja mislim da, to, da tu ima nešto izvan pokreta. Taj rukopis koji ja prepoznajem, to je jedan prilično ozbiljan obavještajni ili kontrabavištajni rukopis, kao što se događa ovo u kninu ovoga, svake godine. Pa mi imamo isto u kninu svake godine bespotrebni incident koji baci potno u sjenu. Da, da, geju, da i onda će u reći knini, da, slično, o tome reći se, se govore. Da, da se onda da je, da je državni vrh privatizirao i knin da tamo nema fešte. Pa ko nama smeta da mi napravimo feštu? Protokol je protokol. Ali ko nama smeta da dođe na večer u kninu 50 tisuća pa da napravimo narodno veselje. Ko nama konačno smeta da mi... Thompson, ko nama, ko nama konačno smeta da mi na dan Oluje ili na dan Vukovara ili na dan Borova sela ili palimo svijeće kada treba i svi izvjesimo svoje zastave. Koliko nas izvjesi zastave uopće Hrvatsko? Prema tome, svako bi na nekog drugog upravo prstom, a ne bi sam pogledao u, u sebe ovoga što misli. Prema tome, a zašto se ove godine događa? A to što je ulazimo u predizbornu žestoku da, pa godinu. Ovo je Kampanja jasno. Je ovo ne samo nije problem meni da je politizacija. Da je ovo recimo sad bilo da je udruga HOSA da traža, pa se to nešto kuhalo jer ne bi uopće reagirao. Ali kada se radi o ulasku u politički prostor, onda ja, ja se tu pojavljujem. Dakle meni e, svi da bude jasan, svi Dragovoljci Domovinskog rata, ne samo Hoslovci, svi i svi, posebno Vukovara, i o njemu se sada govori, e, ne treba govoriti, svi oni imaju svoj ratni put. I to niko ne dovodi u pitanje. Uh -huh. Ni Mlinarića, ni Deura, ni bilo koga od njih. Ali su mene zvalo i su nekoliko obitelji iz Vukovara koji su imali ogromne gubitke u, u Domovinskom ratu, koji su jako razločeni s onim što se sada oko, oko toga događa. Prema tome, e, ne smije se dopustiti, ali nikad posebno pitanje Vukovara, da dođe do, do, do ne politizacije, nego do strančarenja. Poli, dakle, kada smo ušli u, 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 u zonu politike, tada ja poštujem ratni put i Marka Skeje, i Ante Prkačina, i Markuša, ali poštujem i ratne puteve ostalih osobaca, Radnića, Paše, Ćurkovića, svih njih. Prema tome, koga pojedinačno svako od njih predstavlja? Predstavlja praktički sebe ali HOS se na takav HOS se predstavlja na način legitimnih svojih udruga koje postoje, a one, one, u ome nisu sudjelovale. I to je najveća primjedba da, su, da je udruga HOSA, Savez udruga na ome e, e, sudjelovao, do ovih situacija ne bi došlo, samo što onda ne bi Penava i pokret mogli poentirati, Oni pojentiraju sa tim što su u medijima, sa tim što se oko toga vode polemike, što se raspravlja i onda one praktički homogeniziraju svoje birače, nezadovoljnike odnosu prema HDZ-u. A zaključit ću se jednom samo reći Učenicom. S kim to oni misle tu svoju politiku provoditi? Dakle, HDZ ne valja. Ajmo, ajmo se složiti da HDZ ne valja po tim njihovim vrijednostnim sustavima. I šta sad oni misle? Iako ah, se uh, govorilo da bi HDZ mogao sa domovinskim pokretom? Pa o, to je bilo praktički gotova stvar u posljednjih e, tjedana. Da je to po, postoji načelnik kao i dogovor. Tako sam ja načuo nešto bio da se govori. I sad ovo je zaokret. Zato ja govorim pitanje da li ovo samo stoji u domovinskom pokretu. Da li, je, da li je igra šira, da li je igra ovoga dublja, jer na ovakav način kad ti vrijeđaš dva glavna čovjeka, stranke i vlade, kako ti to zamišljaš? Pa ponovimo da je pokret svojim ponašanjem doveo Milanovića na vlast preko škore rušenjem grabar Kitarović, da je domovinski pokret u izbornoj noći rekao da može HDZ, ne može Plenković koji je dobio izbore. Pa Dobro, skoro HDZ... je posle da. toga rekao da. da mu je to najgora izvaka. Da, naravno. Udao. A šta sad? Da li sad opet istu politiku rade? Stavite se vi u poziciju sa Plenkovića i Medveda, posebno Medveda kome netko osporava njegovo hrvatstvo, njegovu, njegovu žrtvu koju je podnio za, za, za Hrvatsku i sad on bi sutra trebao valjda praviti parlamentarnu većinu sa onima koji ga smatraju da je on izdajnik nacionalnih hrvatskih interesa. Ja mislim da je to ogroman gaf i ogromna greška pokreta koji je napravio, oni mogu trenutno dobiti čak i neke političke poene, mogu komunizirati svoje trolove na, na, na društvenim mrežama koje mogu sad ne znam likovati, mogu čak i fućkat Plenkoviću sad u kolom sjećanja. Da se to... Da. to ipak neću dogoditi. Ne, ne, padite, na... padite način na koji se podgrijeva atmosfera što se stvari. najavljuje se dolazak i navijača i tako dalje. Svega, pazite, filozofija i psihologija je račita ulice od politike i tako dalje. Dakle, to je kad imate 50 ili 100 tisuća ljudi na jednom mjestu, dosta mi je pet, pet ubačeni provokatora ako treba da se napravi problem. Ja apeliram i nadam se i molim da ste prođe u najboljem redu, a posebno molim zbog toga što se ovdje radi o tom hos u igri. Host ne smije biti ničija igračka, ne smije biti nevna neka kristalna vrijednost koju će neko prema svojoj potrebi koristiti. Mi problema sa Hrvatskom državom nemamo, a ako hoće neko se političkom bajiti, nek se bavi političkim strankama, ali nijedna politička stranka ne može staviti kompletnu šapu na, na, na host. Ako bi neko imao najveće pravo, to bi trebala biti Hrvatska stranka prava koja je sada, nažalost, ovim događajima šuti. Nema vidjeti što ona nema danas snagu neku političku veliku, ali je iz Hrvatske stranke prava je proizašao HOS i ja se nadam da će HOS na ovo sve ponešto reagirati. Oni se nadaju i dogovoru sa Dovinskim pokretom, pa možda zbog toga su se malo oko toga ovoga ušutrali, ali njih niko nije oko ovoga ništa ni konsultirao. to nam e, Pa nisu reagirali do sada službeno. Nisu, evo, do sad. e, što kažete na to da evo na plakatu prvo osporavali su slovo u koji dobro penava je tu u pravu kad je rekao da je isti bolt svih slova osim slova B. Iako dalo bi se reći da je provokacija ili nije, ne znam što vi mislite. A druga stvar, je li trebalo istaknuti jednog borca osa? To je... Znamo veliku žrtvu Žanu Mišel dakle, koji da. nema... Koji, koji, čija to nije bila domovina, došao se boriti u drugu zemlju. On je smatrao da je to pravda ja. i da je Hrvatska potpuno u pravu, da ima pravo na svoju neovisnost. Ali je li trebalo izvojiti jednog čovjeka? Pa ja mislim da je tu trebalo povesti računa. To isto dio dio problema koji trebalo usuglašavati. Dakle, plakat treba biti e, e, apsolutno usuglašen, trebalo je vidjeti, e, vidjeti s obitelji na vrijeme kontaktirati, šta i obitelji o tome misli. E, e, mislim da, da je, dakle, ja sam znao e, Mišela. Dakle, obitelj Nikolijer je e, meni u srcu. Mislim, to je svima na svakom ta, Hrvatu. Prema tome, ja mislim da je na kraju sad i ta obitelj se našao jednom procijepu, u jednom vrlo nezavidnom e, položaju, a to je zloporaba. To se ne smije radi. Dakle, trebalo je jako o tom dobro planirati. Trebalo je staviti možda više likova, ali svaki vukovarski veteran, svaki poginuli branitelj vukovara jednako mora biti svima nama vrijedan. Bog toga je to jedna uvijek opasna stvar. Znate, kada i ja sam bio gradonačelnik u dva navrata, onda znam kada se razgovaralo o promjeni imena ulica, pa smo htjeli Aha. dati imena nekih branitelja. Koliko je to složeno? Jer ko će uprijeti prstno pa reći da, da je standard i vrijednija od Ante Đapića ali obrnuto. Znate, to, su, to su stvari koje su toliko osjetljive da kao što ovaj popis koji je Penava radio za ploču, za, za ploču na kraju su mu se pojavilo 120 četnika na, na, na ploči. Dakle, to, to se ne smije raditi površno. Dakle, struka govori da plakat nije nešto obrađen, ali ja ono apsolutno odbacim one priče da sad slovo U nekome može smetati. Ali to je zato što nije sve dogovoreno na način na, na na koji treba. I tu je napravljen i ovoga i propusti. Osobno mislim da isticanje samo jedne osobe kad bi svake godine kada bi došli na red. A ja ću opet ponoviti. Ako, ako počnemo isticati osobe u Vukovaru, onda mora početi s Merčepom. Ne vede što, šta je on, ka, ko je on. Međutim, on je za Vukovarce simbol otpora, simbol organiziranja, pridepovjednik obrane Vukovara. Pa krenimo onda praktički sa tim, ako hoćemo biti do kraja čvrsti, do kraja i do kraja stabilni i pokazati neku svoju konstantu. Prema tome, ono što je najviše smeta, ne može da si bio član Hrvatske demokratske zajednice, provodio si njihovu politiku praktički bez prijekono. Sad odjednom si ti najveći ti je protivnik, tvaraš mržnju prema tome, u pitanje nečije Hrvatsko i tako dalje. Recimo, vidio sam da je, da je recimo gospodin Radić Mario, mm -hmm. da je doveo u pitanje, ne znam sad, neko oni prave onda svoje plakate sa Stanim kao HDZ. Kakva je to? Kakva je to priča? Dakle, da, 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 zna li on, on se pozivaju na Franju Tuđmana. Franjo Milvoć je proizvod Franje Tuđmana. Stanimir Mirović nije proizvod Plenkovića. To je dio politike koja je tada bila takva kakva je bila za međunarodna priznanja, za minu integraciju, za sve. Politika se ne vodi površno kao što je vodi Penava, Radić i Dominski pokret u Čelini. A ponavljam, ovo oko, oko kolone sjećanja nije samo priča pokreta, tu mora biti neka dublja igra koja možda će pokazati vrijeme. Da. E, moramo sad iskoristiti prigodu kad ste tu, pa e, pitati za jednu izjavu koja je nedavno bila u našem programu od gospodina Pupovca kad smo govorili o koaliranju sa domovinskim pokretom, dakle HDZ-a i domovinskog pokreta i eventualno manjinaca i u nekoj budućoj vladi. On je rekao da evo, sve su otprilike mogućnosti otvorene. Pa da, to ni, ništa ne čudi. Prema tome Pupovac će biti uvijek u vlasti i to isto bilo bi ljudima trebalo malo pojasniti. Dakle, Pupovac je ustavna kategorija, dakle Srbi. Srbi su politički e, ustavna kategorija, u ustavu su čak, ne znamo, ne samo ustavnom zakonu, nego po ustavu imaju pravo na tri zastupnika. To se može promijeniti samo e, promjenom ustava. Dakle, e, mi imamo puno stvari koje nama zbog mentalne higijene smetaju danas. I meni to smeta. E, ja, sam, ja sam jedini radi javnosti, ja sam jedini, moja stranka kad sam ja bio na čelu te stranke u Hrvatskom saboru glasala protiv ustavnog zakona o pravima manjina zbog takvih stvari. Prema tome, ako mi hoćemo e, demokratski se ponašati, mi moramo poštivati to. E, SDSS će biti u vlasti i ovoj ili nekoj drugoj. Pa ako pokret bude mišljeno biti u vlasti, bit će i sa njim u vlasti. Možda neće imati e, SDSS ovakvu poziciju kao sada potpredsjednika vlade i tako dalje, ali će e, imati, ali će, ali će sigurno biti ovoga, e, pri vlasti i to je ono što, što se zna. Prema tome sada o tome govoriti, da, da, a kako ćemo promijeniti? Mi moramo mnoge stvari mijenjati, ali one se mogu promijeniti ako ti u kategorički, u izbornoj kampanji koja je praktički počela, rušiš mostove sa onima s kojima jedno možeš promijeniti neke stvari. Mm -hmm. Dakle, to bi, što bih htio u promijeniti, što ja podupirem, to samo može s HDZ-om promijeniti. Ako ti e, napadaš i vrijeđaš glavne ljude te stranke, onda ti njega guraš, kao što su gurnuti na prošlim parlamentarnim izborima, gurnio si HDZ i ljude u HDZ-u koji ne žele surađivati sa izs ti si ili da imaju snagu unutar te koalicije, kao što je sad imaju, ti sigurni prema njima jer oni njih 16 zastupnika nisu, nisu htjeli ići u koaliciju sa Plenkovićem. A HDZ se Plenkovića neće odreći iz prostog razloga što su oni s njim 10% jačili ili 10% slabi. To je slabi, to je svakome jasno. Evo, hvala vam puno za hvala danas. Vama. Puno smo toga uh, rekli. Nastavit ćemo s Vukovarom i dalje. Uh, hvala što ste došli. Hvala vama. Hvala.